Pozdrav prijatelji, danas radimo jedan vrlo dobar kolač koji se zove Oreo. Jako ukusan. Radimo biskvit. Dodajemo 125 g glatkog brašna, 100 g šećera u prahu, 65 g kakaa u prahu, 3/4 jušne žlice praška za pecivo, pola žlice soda bikarbone i pola žlice soli. Sve dobro promiješamo, jedno veliko jaje, 60 ml ulja, 125 ml mlijeka, žličica ekstrakta vanilije. Dobro pomiješamo dok se sastojci ne sjedine. Nakon toga dodajemo 125 ml mlake vode, sve skupa izmiješamo. Izlijemo smjes u kalo za pečenje te pečemo na 180 stupnjeva cca 30 do 35 minuta. Nakon što je biskvit gotov, radimo kremu. Kremu radimo od vrhnja za šlag. U 20 ml vrhnja za šlag dodajemo 10 zmrvljenih Oreo keksi. Nakon toga sve to skupa lijepo izmiješamo te pokrijemo biskvit. Ukrasimo po želji te stavljamo u zamrzivač na otprilike sat vremena dok se krema malo ne stvrdne. I to bi bilo to. Dobar vam tek!